si na nekom tulumu zapjevala Karleušu? Ne. Ja ti uopće ne znam te pjesme. Ne? Ne. Ja dobro, sam... ne znam ni ja puno, moram reći, ali ovaj... Ja ti recimo, kroz tvoje lice zvuči poznato, to je show na Novoj TV koji je upravo to, zabavnog karaktera. Ja sam ti tu ono prije par godina prvi put čula ono, grozno za reći, ne znam, pjesmu od Joleta ili od Severine. Ali dobro, ali ti znaš Wagnera? Ne znaš. I ja tebe ne osuđujem zbog toga i ne mislim da svi moramo slušati Wagnera. Jole, meni... Wagner, mislim i jedno i drugo, zašto ne poznavati, ali razumijem, da. Naravno, zašto ne poznavati? Meni naprosto to nije područje interesa. Svi će reći, poštujem svaku glazbu koja, svaka glazba je glazba, ne valoriziram bolju i lošiju glazbu. Ja sam tu prilično radikalna. Znači, poistovjećivati zabavnu melodijicu sa jednim Wagnerom, mislim, to je otprilike ko da sendvič sa benzinske usporedimo sa